Recite, se vi sjećate 2014. godine, ja bio premijer, mislim, ja znam da bi neki najradije ubili zasjede, jer sam svjedok previše stvari. Bio sam leading figure u to vrijeme. Odlučivao sam o tim stvarima, prikupljao sam upravo ja, kao predsjednik SDP-a i predsjednik vlade, kroz svoju parlamentarnu većinu koja nije bila kupljena, nego je bila ostvarena u izbornoj noći, glasove za izmjenu Ustava i korekciju Ustava u članku kojim se regulira referendum, da se oteža referendum. Kako je to prošlo, sjećate se? Došli smo do 99 glasova i onda je na kraju odustao HDSSB. Imali su svoje razloge, valjda su se bojali nekog približavanja, da ih se ne prokaže kao naše koalicijske partnere što nisu bili. I ostali smo na 99. Dva glasa su nedostajala da se referendum ustavnom odredbom oteža, da se postave viši standardi, viši kriteriji, recimo kriteriji odaziva od 50%, ne? Tko je tad bio vehementno, živčano protiv? Plenković. Šta on tad bio? Bio je HDZ-ov zastupnik. Odlazio je u šatiru sam. Svaka čast branite. To je razlog. Dakle, on i ekipa s kojim je tada plandovao po Briselu i u Zagrebu su opstruirali izmjene Ustava, zato što im to tada nije odgovaralo. E sad, ja ne mogu reći da sam ja sad protiv toga. U tome se mi razlikujemo, razumijete, kad Plenković kaže da mi nismo isto društvo, naravno nismo isto društvo. Kad sam ja birao društvo, on je bio običan čistac cipa. Dakle, nismo isto društvo, razumijete. Ali ja i sad govorim ono što sam govorio tada. Da, to bi trebalo promijeniti, ali tu ima 20 stvari koje treba promijeniti. Od Ustavnog suda, njihovih ingerencija, pa ako hoćete i mandata i načina izbora, da sad ne ide. Dakle, ići samo na nešto što odgovara Plenkoviću i to danas, nakon što je Ustavni sud Republike Hrvatske izvršio ustavni udar, nemamo to zaboraviti. Ne zaboravimo, naravno, kao što su u Teksasu govorili, ne zaboravite Alamo i Devija Kroketa, ne zaboravite Banožića, što je sa istom. Ali ne zaboravimo, dakle, šta je Ustavni sud učinio prije 2 ili 3 tjedna. Ustavni sud je zabranio referendum za koji je skupljeno skoro 400.000 validnih potpisa i upustio se u ocjenjivanje dopuštenosti referenduma o izmjeni Ustava. Narod hoće izmjenu Ustava. Iznad Ustava nema ničega. Dakle, bit će izmjena Ustava. To treba staviti u Ustav. To Ustavni sud, ako ga se ne ukine, ja bih ga ukinuo i znam kako, i s čime bih ga nadomjestio, da se naprosto, dakle, napiše jasno da Ustavni sud ne može ići izvan ovlaštenja ultra vires i baviti se nečim za što može dobiti samo po prstima i po nosu. I to je taj problem. Ljudi su stvarno za to glasali. Glasali su za suspenziju hrvatskog Ustava. Mi živimo ono u vremenu, dakle, potpuno silovane hrvatske demokracije. Ovo je kriminalni čin što se razumijete, da, to je to. I to samo zato da Plenković bi se osjećao bolje, ne vidite bolje. Čime bi dovestili Ustavni sud? Nekom vrstom Ustavnog vijeća. Ima modela, Finska, Švedska, hoćete malo provjeriti kako oni to rade, bolje od nas. Hoće se neko uključiti pa da završimo s ovim, dakle, radi se o referendumu za izmjenu Ustava. Dakle, referendum za izmjenu Ustava ne može biti protuustavan, to je kontradicija radi ekta. Dakle, teologički ne spori. Referendum za izmjenu zakona može biti protuustavan jer je Ustav najviši akt u hijerarhiji. Dakle, tražiš izmjenu zakona, Ustavni sud kaže ne, takva izmjena je protivna hrvatskom Ustavu. Ali izmjena Ustava ne može biti protivna Ustavu, to je nova ustavna norma. Kako to može biti protuustavno pitanje o referendumu o braku? O tome i ja možemo imati svoje vrijednosne stavove, ali onog trena kad građani na referendumu odluče da je brak zajednica muškarca i žene, što prije toga Ustav nije jasno propisivao, onda je to dio Ustava. Dakle, ipso facto, onog trena kad se to usvoji, gotovo. I tu nema tko odlučivati prethodno, preventivno, je li to u skladu sa Ustavom. Svaka izmjena Ustava je u skladu sa Ustavom jer mu postaje Ustav.